Dobra večer, poštovani gledatelji. Gledate novu emisiju Šavom Bajnandi. Večeras donosimo nogometnu groznicu iz Dugopolja. Naime, s nama je iskusni stoper i wunderkid Ivan Šaranić i Špiro Perčić. Dobra večer. Dobra večer. Dobro Jesam ja sad sve dobro izgovorila. Je. Je li ipak nogometna groznica? Rekli smo da nećemo spominjati koja ste liga. To smo sve odradili već prije same emisije. Znači, ovamo za početak rezimira. Tenka Dugopolje je prva ili druga liga? Prva. Po vašem mišljenju, <laughs> Jer se tu možemo ukladiti, ne, nešto diskutirati, da me ne bi sad napali šta. vaši navijači, treneri? Ne, a imamo navijači, imamo. Imamo, Pa <laughs> Čekajte, imate i novi stadion, imate sve pa ne možete se dogovoriti koja ste liga, prva, druga liga. Pa kako hoće. Kako hoće, e. a nije znači po uspjehu, nego kako ko želi. Tako je. Pa dobro, ajde pošteno, ok. I ovo, I ovo čudo da smo ne. doživjeli. Idemo od početka. Koliko je izazovno biti e, profesionalni sportaš? Pa izazovno, sigurno da je izazovno. Znači tu je puno odricanja, puno rada. Ne ostavljati prostora za neke druge stvari. Moraš biti predan tom poslu, moraš davati sve od sebe. E, si svaki dan, iz dana u dan moraš biti sve bolji. Moraš težiti tome, bez obzira na godine, na, na utakmice. Utakmica što je bila prošli tjedan se zaboravlja. Znači moraš biti bolji iz dana u dan, iz utakmice u utakmicu, jedino tako možeš ostati u sportu. Vi ste tu jako dugo, preko desetak godina, jel' tako? Da. U, dugo, u Dugopolje sam došao kad sam imao 18 godina, znači tu sam se vraćao par navrata, sad imam 31 godinu, tako da... Još ste pa relativno sam već... mladi za, za sport, mislim, nije, nije to nikako kraj? Pa nije, nije, sigurno da nije. Ja smatram za sebe da sigurno, još kako se osjećam fizički to, ne znam šta će doneti vrijeme, ali mislim da mogu sigurno igrati još jedno 4-5 godina na... Na a sigurno razine. i duže ako se trenažni procesi prilagode Moguće tome. je samo pitanje koliko ću ja to htjet, koliko ću na ovoj razini. Nije to sad da gledate, nemam pojma. Luka Modrić igra u tim godinama na tom nivou, ali on ima zadovoljstvo. Sad nije isto igrat u Real Madridu i u Dugopolju sad 40 godina. Ma dobro, daleko da od da, toga. Ima, ima i toga, ali slažem se. Znači, meni je sad trenutno zadovoljstvo. Tu sam ovaj, a reći ću vrati, ja se kući i željam je pomoć Dugopolju i dati sve o sebe da ostvari što bolji rezultat i danas, sutra jednog dana, da uđemo u ovu super sport prvu ligu. A na mladima svijetu ostaje, vi ste ipak novo pojačanje u NK Dugopolje. Jeste li vi zadovoljni sa svojim učešćem u NK Dugopolju? Pa naravno da jesam. Pružili su mi ono konstantno da igram, da ja skupljam utakmice tu, da se nametnem i isto tako da ono, pomognem ekipi u što boljem, u što boljem uh... Plasmanu, naravno. Plasmanu. Ali ni jedan ni obojica od vas niste bili samo NK Dugopolje, prije toga ste rotirali druge klubove. Možemo li napraviti paralelu kakav primjerice vama bilo u Dinamu, vama u Slaven Belupu, jako je veliki broj klubova iza vas u, u, vašem portofoliju. Kako vam je bilo spram ovoga sudjelovati u drugim klubovima i biti dio takvih timova? Pa evo, ja sam, mislim, ja sam iza Dinamo 2 igrao u toj drugoj ligi i evo sad u Dugopolju imao sam... E... Polu sezonu u Sloveniji, tamo u prvoj ligi, pa pola sezone sam bio u Varaždinu gdje nisam imao konstantno, gdje nisam bio u kadru i nisam imao toliki broj utakmica kao što mi je pružilo Dugopolje. Ali evo sad sam ovdje sretan, igram i dajem najbolje od sebe. A vi? Da, meni je moje karijere bilo mi najbolje i najveće zadovoljstvo sigurno dok sam bio u Hajduku, dole sam pravo 10 godina s prvom ekipom godinu i pol dana. Nakon toga odlazim u Slaven Belupo, pa se iz Slaven Belupa nakon godinu i pol dana vraćam tu opet u Dugopolje. Pa sam išao onda u Cibaliju, pa iz Cibalije krećem za Sloveniju, Mura. Nakon Mura igram za Maribor tri godine i iz Maribora idem u Azerbejdžan I ja za vraćam se opet nazad u Dugopolje. O, ovo mi se čini ne. život u koferima, doslovno. A, doslovno je, je li tako to je. tako izgleda u istinu? Pa izgleda tako, da, istina. Nikad ne znaš kad ti isteče taj ugovor, kad ćeš dobiti neku drugu ponudu, kad krećeš vamo, znači imaš ugovor, tako je meni bilo, imaš ugovor negdje još dvije tri godine, pa te dovede, raskineš ovdje ugovor, ideš u drugi klub, znači nikad ne znaš kad ćeš da ideš, kad ćeš dobiti neku ponudu. Jednostavno, to je takav A i uvijek znači. se morate boriti na terenu, je tako? Svaka utakmica je nova prilika. Tako je, je. Istina. Vi ste meni bili izjavili, zapravo ne meni, ja sam pronašla da ste doživjeli neugodne trenutke i nepravdu. Međutim, trener treneru Šušnjari i scoutu Johnny'u ste vjerovali i oni su vjerovali u vaš potencijal. Ja sam tad krenio kao djeca, sam krenio dole u Junaku i Sinja. I igrao sam stvarno odlično, bio sam sin dobar, ne bi me zvali bez veze. Tad me zvao Frfa Mužinić, me zvao u Hajduk, trener Šušnjara me bija trener Šušnjara i Ante Šećer. Ovaj, Wilson John je isto govorio da će odvijek biti velika nada i bio sam stvarno ok, do, do, igrao sam ok za te sve uzraste pionira, kadeta, juniora u Hajduka i bila je stvarno i dobra generacija i bili smo nakon deset godina prvaci Hrvatske juniorima, nakon toga prva ekipa, ljudi su vjerovali u mene, ali jednostavno kad je, kad je došao taj prelaz nakon godinu dana, prvi kad je bio strani trener taj Balakov, onda sam bio priključen prvoj ekipi, s njima sam išao na pripreme, bio sam s njima, ali jednostavno možda nije bilo moje vrijeme, možda jednostavno. Svi su biti u tada u Hajduku dobili šansu osim mene. Jel' onda može mora reći da zapravo se puno, puno više okolnosti treba poklopiti, pa, osim talenta u danome da, trenutku? Da, sigurno da da. Sigurno. sigurno da da. Koji je vama onaj trenutak neupečatljiviji u dosadašnjoj karijeri? Mislim, vi ste ipak malo novopečeni nego sigurno Špiro, ali tek počinje tamo reći tako. Pa je, ali sigurno bi to, sigurno bi rekao da je to što sam uspio skupiti par nastupa za prvu ekipu Dinama i uz jednu asistenciju koja je bila bitna za pobjedu. Mislim, nije toliko bila bitna jer se već prvenstvo osvojilo pet utakmica do kraja, ali za mene je bila bitna. A koje su vam dane ambicije? U čemu bi se najviše voljeli ostvariti, naravno, u profesionalnom nogometu, ako tako pričamo? Pa za mene prvo što bi izdvojio da, da skupim više utakmica za Dinamo i da se probijem kroz Dinamo. Jer praktički ono, dijete sam Dinama i dugo godina u klubu, tako da mi je to... I nalazite to, se na evo, dalmatinskom teritoriju. Je. Kako je sada adaptacija primjerice iz, iz, od zagrebačkog života na jedan dalmatinski način života? Pa, ne no znam, meni je najnormalnije s tim da sam mijenjao dosta sredina. Isto tu je bilo par dečki u koje sam s kojima sam igrao prije, koje sam znao od prije, tako da su mi oni tom pomogli, ali ne znam, najnormalnije. Moram pitati, logično je mislim pitanje, oprostite ako nisam baš nepristojniji, ali ipak znam da postoji jedna ne, mala netrpeljivost Dinamo Hajduk. Pa, postoji uvijek. Barem među navijačima. mala ma, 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 nego velika. Jeste ikada iskusili neke neugodne situacije? Možete biti iskreni i ne morate. Možemo preskočiti na neki reklamni blok. <laughs> <laughs> pa ja iskreno nisam... <laughs> da. Pa ja iskreno nisam bio u nekoj neugodnoj situaciji zbog toga. Na, znači, ipak je to malo više ovako popraćeno... Pa to je više iz ali da je baš neka neugodna situacija bila, ne. I sad, jedna ovaj jedan, meni jako ženstveni dio, ako ja mogu pitati, kako izgleda i koji osjećaj kad zabijete gol? <laughs> Uf. Pravi, najbolje si. Ne, ozbiljno, nikad nisam bilo to, u toj situaciji. Biti, to je biti kruna uh, svega, ono, znači, od svakog dana si predan nečemu, paziš na sve, paziš na prehranu, paziš na spavanje, pa, pa predan si toliko tome treningu, ubijaš se od treninga, ubijaš od svega, znači, koliko je to znoja, odricanja svega toga, i onda taj gol, to ti je, to je, to je, to je u biti kruna svega toga, tog tvog tog, tog rada, da si nešto postiga i da se nešto, da znaš zašto si radije i, i, i radi čega se svega odričeš, eto, je, to je kruna svega toga. A što, če vam nekdo zabije gol? Je li onda padla ja. atmosfera, je li padla motivacija in između ostalih? Zavisi, koliko so psihično jaki. Ja. Znači, ipak je bitna in ta mentalna sila, osim fizične izdržljivosti. Po no, meni je ja in bitnija puno od tega. A koliko dnevno trenirate? Upravno sem rekla, jaz kot radim kardio 20 ja. minut, meni je to A, jako trenirze, velika trenirze, stvar. Trenirze traju, zavise v pripremljenem periodu imaš vsak dan po dva, po dva treninga, to so trening, znači, jutri treni, jake trke. 10 do 15 km samo trke, onda je popodne nogometni trening isto dva sata, isto tako toga ovako, to dok je sezona, onda imaš jedan trening od dva sata gdje moraš ubati sve te komponente jer ne smiješ opet preforsirati se tokom, tokom tjedna da utakmici, jer šta je stvar, moraš sve napraviti da na utakmici budeš optimalan, da budeš u najboljem fizičkom stanju, tako da sad da imaš previše treninga preko tjedna, Onda nisi ništa napravio kad ćeš na utakmici biti nespravan. Ne, ne mislim sad u smislu. Ono, Tijelo se treba regenerirati. Regenerirat, trebaš imati doziranja, do treba sve to uskladiti. Jel su li to velika odricanja zapravo u privatnom smislu života? Pa... pa... E, trpi li vaš privatni život kad uzmete baš čitavu sezonu u jednome komadu? A trenutno sad na ovom nivou, da budem iskreni, nije baš da toliko trpi. Mislim, trpi to što si obavezan svaki dan, ne možeš ništa drugo organizirati, ne možeš nigdje otići, znači obavezan si svaki dan. Isto kao i svaki ima od nas svoj normalno posao, obavezno si na to sve. Jedino šta, šta, trpi, ne možeš se dozvoljavati neke stvari, ne možeš izlaziti van i ne znam, ja moraš svaki dan jer ne mogu ja biti budan do dva sata. Ujutro mi je trening osvaran, moram biti najbolji na tom treningu. Znači ne mogu se dopustiti kada idem leći, ne mogu se dopustiti opijanje, ne mogu se dopustiti neke stvari. Vikendom kad drugi ljudi imaju slobodno, ti tad imaš sve u biti, tad ti je najbitniji vikend. Ali vi ste oženjeni, a, a mogu li to ovo drugo mišljenje? Pa meni je samo zbog što sam i vrlo mlad, ono, sa 12 godina otišao od svojih, ono, roditelja, od svoje kuće i uvijek sam negdje, ono, nigdje, nikad nisam, ono, blizu njih. Evo, mislim, Zagreb je bio, što sam bio najbliži od njih, pošto su moji Siska. Ali onda sam bio, ono, u Ljubljani, to je isto već više od dva sata, pa u Varaždinu isto tako. I sad u Splitu, evo, najviše. Tako da uvijek, ono, postoji a vi, ni, vi niste jedini u obitelji koji ima talent za nogomet. Vaš brat Zvonimir također je nogometni talent, je, je sam to dobro hvalaš. Je, dobro ste izvukli to. Bio je i on, on je, prije, on je godinu dana prije mene došao u Dinamo. I isto sad tu, tu je špekulacija oko toga ko je bio bolji, čak više ljudi je govorilo da je on možda bolji. On je igrao napadača, dok sam ja malo drugačiji, ja sam više veznog igrao, ali ono tu sad svako će reći svoje mišljenje. Zapravo za vas i govore da možete igrati na dvije pozicije. Koja vama više leži? Koja vama draža? Pa meni iskreno sve jedno stvarno. Evo, di god da me trener stavi, ja ću odraditi svoje najbolje što mogu. Ali, ne znam, možda se malo bolje na krilu osjećam. Više prema naprijed, više bliže golu i da. Možda više to. Da imate tu više nekako prilika pa, za ispucavanje. A gledajte, ja, ja, ja vas moram pitati jednu sad stvar. Svrlo da imate dvije različite perspektive prema nogometu i onome što trenutno radite. Što bi vi dalje bili kad ne bi bili nogometaši, kad ne bi bili sportaši? Pitate mene Obojicu, ko želi može prvi. Ja bi vjerojatno pošto sam završila trgovačku školu, radio u tom je, ali tako da... <laughs> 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 želite da. Ne. nekoga u pekari, ne. vam je naš piro. <laughs> Ovo je vrlo iskren odgovor. Ovo je vrlo iskren odgovor, ali dobro, pošteno su ovaj, nema stresa nema više. Nema, nema to trenere to... daju nema, ovako, onako, nego ja ću sad odlučiti kad ćete vidjeti svoje imaš svoje, odradiš ono što treba i to je to je jednostavno. <laughs> dobro, bez pa, nekog presinga, bez komplikacija, bez odricanja velikih. Znači, imaš svoj svoje odradiš. Ona, ona je meldown, ono kad čujete, te veliki menadžeri odu potvore sebi neki OPG. Najbolje, odmor. I to stvarno ono, ono ono radili to. ili ovako u šali? Pa zato, nikad ne znate šta će vas možda Nije ništa isključeno. A mislim, moram pitati, jel ja se uopće isplati u današnje vrijeme baviti s profesionalnim sportom? S koliko su velika ulaganja, ipak imate tu i jako puno stvari koje morate održavati dok počnete igrati i zarađivati. Ima, normalno da ima. Mora biti mora bit neke isplativosti. Morate ulagati u sebe da bi, bi bili što bolji pa da bi na kraju vam se to isplatilo najgore po mom mišljenju, ako igrate ovako u drugoj, trećoj ligi, tako te neke lige, još imate 26, 7, 8, 9, 30 oh. godina, to je po meni najgore ako zavaravaš sam sebi. Da. Mislim da, da bi svak triba imati neko realno i optimalno mišljenje o sebi, biti realan u životu, šta te čeka ili... Jer ne vidi, ne vidi, ne vidi načina da neko s 30 godina ko igra u drugoj ligi, izledam može napraviti nekakav transfer da se obezbijedi karijeru. Mislim da to po mene više nije realno, tako da dok si mlađi i dok ovaj, imaš neki cilj ispred sebe, mislim da je po mom mišljenju pravilno uložiti sve resurse koje imaš u sebe i da ti svi pomažu oko tebe da bi nešto napravio. A ovako već ako si stariji, mislim da to stvarno nema smisla, da je to zavaravanje samog sebe. I ovo što ste sad rekli, za, za nje svi oko vas trebaju vam pomagati. Je li bitna ta podrška od obitelji koju primate? Je li ona inicijalno onaj boost koji vam daje vjetar u meni je bila bitno, Normalno da je bitno. u svakom poslu, s, po ovome, poslu ti nekad dođeš u neku fazu gdje kažeš ja ne mogu više, nije to bitan sad nogomet. Tako ja mislim u svakom poslu, u svakom, svakom segmentu života ti dođe tako, ali uvijek moraš imati neke ljude koji će te zna... Ja sam na primjer trio pet puta odustat od nogometa. Dogodile su mi se neke nepravde u životu gdje znaš da to nije tako trebalo biti zato što nemaš neki lobi za sebe. Danas ima toga, to je, to je realno, to je takav sport, to je okreću se velike pare u tom sportu je, to ćemo često, da. I, i moraš imat neki lobi za sebe, moraš imat nekoga da stane iza tebe i u ovom poslu se događa jako puno pogrešaka, tako da sve, sve je otvoreno u ovome. Znači, po mom mišljenju moraš imat nekoga, a ovaj, ako upadneš u takve neke probleme i neke stvari, a nemaš pomoći, obitelji, žene, cure, oca, majke, prijatelja, bilo bila. koga, da ti kaže, slušaj, to je prolazna faza, doće bolje, treba, treba napraviti to, treba se izvući iz toga, treba biti jak, samo lako je to reći, treba, treba to treba stvarno to u, izvući iz toga u, u i vrati se u nekim da. situacijama, kad ti se dogodi neka nepravda, puno ljudi se dogodilo nepravda, ali samo je bitno koliko si jak, koliko ćeš se vratiti iz toga i šta ćeš naučiti iz toga izvući. Istina, najlakše je pasti odustati. Pa je istina. Da. Jel vama Sleć. bilo te teško na vašem putu pa kažete evo dogodile su se neke situacije pa vaš brat Zvonimir Primjerice nije uspio imati takvu odskućnu dasku, a vi ste imali a ja praktički dolazite iz iste pozadine. U čemu onda bio vaš ključ? Pa je mislim njega, njega su uvijek dosta ozljede pratile i nije, nije, nije nikad mogao pokazati ono svoje najbolje jer uvijek ne znam prođe dva tri mjeseca da igra pa onda opet ozljeda pa dođe pa promijeni klub di ide se ono dokazati u nekoj drugoj ligi, nekoj drugoj sredini, pa opet neka ozljeda i onda se opet još vrati korak, korak pa je još ono najgora ozljeda, to koljeno, ti prednji križni, što je ono najgore u nogome, to ja mislim. I tako, ono, a ja sam, evo, ne znam, hvala Bogu po tom pitanju, ne prate me ozljede. Poprilično stabilni fizički, pa Je, je slažem se, ali Mislim, sve opet u, u radu i koliko se brineš o svom tijelu. Ako se ti brineš ono, o svom tijelu 100%, neće biti ni ozljeda. Dobro, mislim, ako to su i neke predispozicije, ne možemo računati na neke ipak detalje koje mogu iskrsnuti u međuvremenu. E, gospodin Špirom je odgovorio, vi niste, vi ste završili grafičku školu. Što bi vi bili da niste sportaš ili da eventualno jednog dana, ne daj Bože, uslijed ozljeda ne možete više biti nogometaši? Pa vjerovatno po školovanju bi bio grafičar, ali ovako... A bili bili? A ne znam, ne bi bio vjerovatno, ali morao bi, mora bi to još dosta razmisliti. Znači, za sad samo gurate svoj nogomet i to vam... Ma... Man... sad je samo nogomet u, u glavi. 100 sto posto predani? Jesu. Baš 100% posto i motivirani? Jesu, naravno. Što ako se zaljubite u neku dalmatinku? Pa ništa, i dalje, <laughs> ostaje, i dalje ostaje nogomet na prvom mjestu. Dobro. Je li, je li, teško balansirati, primjerice kad postanete, moram biti iskrena i poznati i slavni odjednom? Je li jako teško pronaći osobe koje su vam bliska da znate da su iskreni u svojim namjerama? Pa možda je, mislim, nisam ja, nisam još okusio tu neku veliku slavu, imam 20 godina, ok, nastupio sam za Dinamo, ali nije, po meni nisam nešto preslavan, a ovako ima ono Mislim, na toj razini kad dođete da ste slavni, sigurno da se neki ljudi ono, lijepe za vas i da žele biti s vama jer ste slavni. E, jer mislite da u principu jako teško izbalansirati onda kasnije privatno poslovno, evo primjerice vi ste oženjeni. Što kad vi završite nekud u medijima, vaša žena ne želi će biti eksponirana? Kako to izbalansirate? Pa, dobro, je, svaki put kad završimo u medijima, spomene se možda samo da imam ženu i dvoje djece i to je to nikad nije bilo nikakve stvari o, o van nogometa u mene, tako da mislim nije ništa utjecalo na to svaki put je moje igre, moji transferi i, i, i prezentacije na terenu i van terena, to ništa, ništa, ništa specijalno što bi utjecalo na neki na neke stvari između meni i da... Je li njoj teško padnu vaši transferi jer ipak svaki put bi ona trebala je, kretati? Je, iskreno da je to, je. to je malo baš je ovaj, zamorno je tako, pogotovo s djecom pa ideš kore od Vinkovaca, od Istre, pa gore Sloveniji, Murata, pa Maribor, pa taj Azerbejdžan, pa sam bio išao u Moldaviju, pa sam išao, svašta je tu bilo. Sve A onda i ona? Tako je moj ide i normalno, jer si ne opet ne možeš ti da ideš negdje potpisati ugovor godinu i po dana, da ne vidiš ženu i djecu godinu i po dana, normalno da ide. Tako da nije to sve jedna, pogotovo trenutno sad, pošto djete ide već u školu. Ovaj, I zato mu, i trenutno sad sam bio imao nekih ponuda da idem dalje, ali ovaj, nije me, Gdje? nije me to, nije bitno, nije me uopće, ovaj, nije uopće bilo toliko zanimljivo s financijske strane tišta da, da bi da bi ostavio svoju ženu i djecu i, i iskreno da vam kažem, bas mi je super tu kući, osjećam se, ovo je moj klub, kao što sam rekao, imam neki poseban odnos s našim predsjednikom. I ovaj, baš mi je, baš mi je drago i stvarno igram ovaj, s ljubavi za, za, za ovaj klub. I što nas sad očekuje u ovoj sezoni da. od NK Dugopolje? Što nas očekuje od vas dvojice? Ipak se meni, evo, ja moram biti iskreno na... među timom. se, neće ljutiti Što ništa ti. očekuje nas da, da pokazujemo na terenu što bolju igru. Mislim da ćemo to i uspjeti sa novim trenerom Marinom Biliškovom. Ali evo, sezona ima još do kraja dosta utakmica, tako da pokazat će kraj sezone. Je li vama svaka utakmica jednaka? Je li u svakoj uđete sa istom dozom adrenalina? Ja nisam. Dobro, pošteno, pa ne, pa, pa zato i pitam. Ja nisam, ja jednostavno, ja živim za te neke utakmice kad smo mi outsider. Meni su te utakmice najbolje, najdraže za te utakmice. Mi je drago da iz nekog razloga pokažem da mi nismo outsideri. Tako se ja bar na terenu i to mi je najdraže kad te neko otpiše i kad te neko kaže Dugopolje danas nema šta traži protiv Šibenika ili protiv Zrinskog. Getu. Ja živim na primjer za te dvije utakmice kad je neko bolji od nas da onda pokažem da, ovaj, da to nije tako. Te su mi utakmice najdraže. Dišpet. Tako znači Dalmatinski dišpet Ej. proradi na terenu. Pa meni, pa meni je svaka utakmica ista, igra to ne znam protiv Šibenika, Solina ili ne znam Real Madrida jer svaka utakmica je ono novo dokazivanje, naravno u svakoj utakmici želim postići pogodak ili asistirati e, ili ne znam bilo kako da pomognem ekipi da tu utakmicu pobjedimo. Um. Što koliko vama predstavljaju međuljudski odnosi, primjerice na terenu, jel morate biti dobri sa svojim suigračima ili samo odrađujete svoj posao, primjerice dodavajući loptu igrajući. To vam je posao? ne znam Mo, ne morate vi biti dobri s nikim ali po mene to nije, nije zdravo, nije zdravo jer šta, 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 donosi, šta donosi, najbolje rezultate donosi po mene taj timski duh, donosi to zajedništvo, donosi ekipa, niti jedan pojedinac u prvoj ligi nije toliko moćan da on sam na svoj individualnu kvalitetu sve donese i sve da napravi, neko to ne može, znači bitan je taj timski duh, a sad kako ćeš se ti ponašati prema svojim suigračima, ja mislim da je to jedan jako bitan faktor da ponekad moraš pregraditi svoj ego i neko svoje razmišljanje, da moraš ponekad i prihvati druga razmišljanja i biti otvoren prema drugim suigračima, jer nema svak isto razmišljanje. I ovaj, moje mišljenje je da je to jako bitno, evo sad na primjer ta ekipa Zrinski, koji su prvi trenutno u našoj ligi, ja tu, osim ovog malog dogana koji momak stvarno igra dobro i zabija, ali njega je izbacila ekipa, on nije niti jednom, da sam ja vidio u cijeloj sezone da je uzao loptu, da je prošao pet igrača, da je on livaja pa da je on zabio neke gol, nego to je ekipa i šta je i krasi. Svaki zabijeni gol, svi su skupa, svi slave, svi Tako su nema kao jedan. Tako oko jedne nema, osobe. znači to, to, to je bitno, po meni u tom, u tom sportu, to je najbitnije, znači tim i ekipa i zajedništvo. Onda se Toma razvija više. taj sportski duh, a koji su najdraži od vaših su igrača trenutno? Jeste jedan drugome? Pa i jesmo i družimo se, ja ga vodim sa sobom i to, vodim ga većinom gdje su dinamovci, onda mu bude drago pa ga traže dresovog, ne vodim ga vamo nisu su su moji, nego tražim virano društvo gdje ću ga vodit. Tako da ovaj, normalno da mi je drag jer stvarno je dobar momak, ali ne samo on, svi, ovo ovaj, odavno, znači ja sam već dugo tu, ovaj, dugo vraćam se, ove sezone mogu stvarno reći da su jako dobri momci. Odavno da nisu bili bolji momci i da su podređeni ekipi i stvarno su svi, svi su baš super. Znači kad se poklopi da. ipak ti. Da. A je. I to se pokazalo biti na početku sezone. Mi smo se borili za vrh, za vrh u prvom dijelu sezone, ali opet malo nam je falilo. To su neki ti detalji i sad taj Zrinski, eto, opet se vraća na njih jer su momci stvarno prvi igraju dobro. Znači nisu oni sad da uzimaju sve utakmice, da oni ubijaju, razbijaju, da je to stvarno neka vanserijska ekipa ove lige, nego momci su dobili 5-6 utakmica po i to je to neko zajedno. Ali vi dobro to i kotirate to. ove sezone Dobro, na listi. ali to su ti neki mali segmenti, malo ponekad i neki faktor sreće i, i šta je stvar njih kad imaš neki rezultat u 93. zabiješ za 1 pa onda te to nosi pa ti daje neki entuzijazam pa ti namo se dogodilo neki malo spretne okolnosti okolnosti gdje smo u početku bili bolji pa nisi dobija neke utakmice, pa trebaš, vodiš 1-0, pa primiš neka dva gola iz preke da izgubiš utakmicu, psihički te to malo destabilizira i upadneš tako u neku malu krizu, ali... Tko da, vas onda podigne? Vi kao tim sami sebe treneri, itko. trener, da po mom mišljenju trener ti daje tu, najviše forte, nema tu. To je bilo prošlo Trener ti uvijek mora davati, idemo dalje, neki entuzijazam i mi kao, tamo reći, eto, ja stari igrač, uvijek moraš dati neku podršku, moraš dati nek, neki, neki nivo više, jer moraš preuzeti neku odgovornost da pomogneš tim momcima kojima je to, nekima i prva sezona igranja i moraš ih povući, moraš im pokazati da to nema veze, da nisu bitne ni greške, nego da će biti greške sastavni dio igre. Samo da je bitno da daju sve od sebe. I da, i da će to sve doći na svoje mjesto. A evo Primjerica, on, on je jedan od tih mlađih pomladaka vama. Kako da. je vama kad dođete na teren? I ako ste Primjerice prošlu utakmicu izgubili, kako se osjećate kad ulazite na teren u novoj utakmici? A, naravno da se ta prošla utakmica ona, zaboravlja i da ju svi želimo zaboraviti što prije, ali eto što je Špiro rekao, uvijek trener daje tu motivaciju neku i isto ključni su ti stariji igrači koji te isto motiviraju. I koji će ti uvijek dati neki savjet, jer naravno da su prošli više toga od nas i vjerojatno, mislim sigurno, bolje znaju. Jel to onda je i vaša, vaša poruka ostalim igračima koje su mlađe generacije da slušaju ipak ove starije iskusnije? Pa ide, svakako treba slušati uvijek starije, jer nije da ti ni, ni jedan igrač stari želi nešto loše, uvijek ti želi dati bolji savjet, bolje, bolje kako da radiš neke stvari. Tako da uvijek treba starije slušati. A jeste li kad osjetili dozu rivalsa na terenu? Da vam možda ipak ne, neko ne želi najbolje? Pa iskreno ja nisam osjetio, ali sigurno ima toga. Ima sigurno toga, znači da ima. ponekad. A što mislite, koji su im onda motivi ako nije sportski duh? Pa ne znam, možda ako taj stari igrač nije napravio nešto, možda neku karijeru koju je on zamislio, a vidi mlađeg igrača, koji ima neki potencijal i talent, možda je ljubomora neka, pa je to... I što, evo, subrno dolazimo u zadnju minutu, što mislite općenito o hrvatskom nogometu, kakvom smo o stanju? Pomislim da je naša prva liga u odnosu na prije 3-4 godine da je napredovala abnormalno. Naša prva liga je po meni jako dobra. Uh, nije više ona situacija što je bilo prije da Dinamo već, što je on reka kad je bio prvak, da pet kola prije kraja, da su oni prvi, po meni je naša liga trenutno sad jako dobra liga, imamo ta tri kluba gore u vrhu, uh, igraju svi fenomenalno, ja naravno želim da Hamo i Hajdu bude prvak, navijam svim srcem za njega, tako da po meni je naša prva liga jako dobra trenutno. I vama? Pa ja bi se složio da stvarno je napredovala ta prva liga i teže je možda upast u tu prvu ligu, pogotovo kad si mlađi igrač i teže možda otići na, na posudbu u neki manji klub, ali... Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. I poštovani gledatelji, to je bilo sve u ovom izdanju emisije Šalom Bajnadi. Nastavite nas pratiti.